Svibnja Tiršpezije zidovi Konstantinopola, zidovi koji su stajali više od 1000 godina, zidovi koji su odbili bezbroj invazija, zidovi koji su štitili posljednji ostatak Rimskog carstva, napokon su pali. Sultan Mehmed, samo 21-godišnjak, ujahao je kroz razbijena vrata grada o kojem je svaki muslimanski osvajač sanjao još od dana proroka Muhameda. Povijest pamti ovo kao jedan od najznačajnijih trenutaka u ljudskoj civilizaciji. Kraj Bizanskog carstva, pad vječnog grada, trenutak kada je srednji vijek doista završio i kada je počeo moderni svijet. Ali postoji priča unutar ove priče koju su povjesničari zakopali više od 500 godina. Priča o tome što se dogodilo u satima nakon što su zidovi pali, u kaosu osvajanja, u privatnim odajama carske palače. Priča o princezi Teodori, mladoj bizanskoj plemićkoj dami, čija je sudbina postala tako kontroverzna, tako politički eksplozivna, tako duboko uznemirujuća da su otomanski kroničari o njoj pisali u kodu. Bizanski preživjeli odbili su o tome govoriti, a kasniji povjesničari sustavno su to izbrisali iz službenog narativa. Što je sultan Mehmed II učinio princezi Teodori nije bilo samo osvajanje, nije bilo samo ratni plijen. Bilo je nešto što će progoniti sultana do kraja života. Nešto što će promijeniti tijek otomanske politike prema kršćanskom plemstvu. Nešto tako mračno da kad je istina napokon izašla na vidjelo stoljećima kasnije, izazvala je sve što smo mislili da znamo o prosvijećenom osvajaču koji je navodno tretirao poražene kršćane s čašću i poštovanjem. Ovo je ta priča. I kad je čujete, shvatit ćete zašto je bila skrivena više od 500 godina. Prije nego što zaronimo u ovu priču, i vjerujte mi, morate čuti svaki detalj jer je istina daleko složenija i uznemirujuća nego što možete zamisliti, trebam da učinite 3 stvari odmah. Prvo, pritisnite taj like gumb. Ovaj video tražio je mjesecima istraživanja, prevođenja otomanskog turskog izvora, savjetovanja s bizanskim povjesničarima i slaganja fragmenata koji su namjerno raspršeni po različitim arhivima da se sakrije istina. Vaš like kaže YouTube-u da ovaj sadržaj ima vrijednosti. Drugo, pretplatite se i uključite obavijesti, jer sljedeći tjedan otkrivamo što se dogodilo s drugim bizanskim princezama. Da, bilo ih je, još i njihove sudbine bile su nekako još gore. I treće, ostavite komentar s samo jednom riječju Teodora, jer 500 godina njezino ime bilo je izbrisano iz povijesti. Svaki komentar vraća njezinu priču u život i bori se protiv povijesne amnezije. Sad, počnimo s padom Konstantinopola i satima koji su uslijedili, jer ono što se dogodilo u tim satima odredilo je Teodorinu sudbinu. Opsada Konstantinopola trajala je 53 dana. 53 dana neprekidnog bombardiranja iz masivnih topova koje je Mehmed naručio posebno za tu svrhu. Topovi tako veliki da su zahtijevali 60 volova da ih pomaknu i ekipe od 100 da ih upravljaju. 53 dana gledanja kako drevni zidovi pucaju i ruše se pod udarom kamenih kugli teških preko pola tone svaka. 53 dana smanjivanja zaliha hrane, smanjivanja broja branitelja i rastuće sigurnosti da će grad koji je preživio jedine 123 godine napokon pasti. Car Konstantin Paleolog, posljednji rimski car, znao je da dolazi kraj. U noći 28. svibnja okupio je svoje preostale plemiće i zapovjednike u Hagiji Sofiji, veličanstvenoj katedrali, koja je bila srce pravoslavnog kršćanstva gotovo 1000 godina. Molili su se zajedno, pravoslavci i katolici, rame uz rame. Njihove teološke razlike napokon beznačajne pred otomanskom vojskom, koja ih je okruživala. Konstantin je skinuo svoju carsku odoru. Htio je umrijeti kao vojnik, ne kao car. Prema nekolicini izvora koji su preživjeli, rekao je svojim drugovima: grad pada, ali ja neću. Ja sam car i umrijet ću s carstvom. I jest, kad su zidovi napokon probijeni u predzornim satima 29. svibnja, Konstantin se bacio u procijep, boreći se rame uz rame s običnim vojnicima i ubijen je u kaosu.
Njegovo tijelo nikad nije definitivno identificirano. Neki kažu da je bio obezglavljen i da je njegova glava poslana Mehmedu. Drugi tvrde da je umro anonimno među hrpama leševa, skinut od svega što bi ga identificiralo. Bilo kako bilo, Rimsko carstvo, koje je počelo s Augustom 27. godine prije Krista i nastavilo se kroz bizantsko razdoblje, završilo je s Konstantinom, braniteljem koji je umro u očajničkom posljednjem otporu. Ali dok je Konstantin odabrao smrt, drugi u carskoj obitelji i bizantskom plemstvu pokušali su preživjeti. I tu doista počinje Teodorina priča. Princeza Teodora nije bila Konstantinova kći. On nije imao djece. Bila je povezana s carskom obitelji kroz složenu mrežu bizantskih plemičkih brakova, možda nečakinja ili rođakinja cara. Točan karakter njezine veze s Konstantinom namjerno je zamagljen u zapisima, možda da se carska obitelj distancira od onoga što joj se kasnije dogodilo. Ono što sigurno znamo je da je bila mlada, vjerojatno između 14 i 17 godina, da je bila smatrana izuzetno lijepom, čak i po bizantskim standardima, gdje je ljepota plemičkih žena njegovana kao politička prednost i da je bila neudana, što je bilo neobično za bizantsku princezu njezine dobi i statusa. Zašto je bila neudana? Ovaj detalj postaje ključan za razumijevanje onoga što se dogodilo dalje. Bizantske princeze obično su se udavale do 13. ili 14. godine da zapečate političke saveze. Činjenica da je Teodora ostala neudana sugerira ili da je bila rezervirana za izuzetno važan brak, možda s nekim zapadnoeuropskim princom da osigura vojnu pomoć, ili da je bilo nešto u vezi s njezinim statusom ili situacijom što je činilo njezin brak problematičnim. Neki fragmentarni izvori nagovještavaju da je možda bila obećana crkvi, predodređena da postane redovnica umjesto supruge. Ta nejasnoća objašnjava i njezin neudani status i poseban užas onoga što joj se trebalo dogoditi. Kad su zidovi pali i otomanski vojnici nahrupili u Konstantinopol, grad je pao u kaos, koji je slijedio nakon svake srednjovjekovne opsade. Unatoč kasnijoj otomanskoj propagandi o Mehmedovoj suzdržanosti i milosti, stvarnost prvih 24 sata bila je brutalna. Vojnici koji su izdržali 53 dana opsade, koji su gledali kako tisuće njihovih drugova džinu napadajući zidove, kojima je sultan obećao da će grad biti njihov za pljačku 3 dana prema islamskom vojnom zakonu. Ti ljudi nisu bili u milosrdnom raspoloženju. Pokolj je bio ogroman. Povjesničari procjenjuju da je između 4000 i 30.000 ljudi ubijeno u prvom danu. Taj veliki raspon odražava i kaos trenutka i kasnije propagandne napore obje strane. Crkve su bile oskvrnjene, domovi opljačkani, žene silovane na ulicama. Stariji i iznemogli, koji nisu mogli biti prodani kao robovi, često su bili ubijani. Ovo je bila standardna praksa za srednjovjekovne opsade. Ne bismo trebali romantizirati ponašanje ni jedne strane, ali Mehmed je dao specifične naredbe o određenim ciljevima. Pronađite carsku obitelj, pronađite visoko plemstvo, pronađite učenjake i umjetnike. Ti ljudi vrijedili su više živi nego mrtvi, mogli su biti otkupljeni, mogli su biti korišteni kao političke pijune, mogli su legitimirati Mehmedov zahtjev da bude ne samo osvajač, nego pravi nasljednik rimskih careva. Bizantsko plemstvo znalo je to. U satima između probijanja zidova i dolaska otomanskih vojnika u Palački okrug, obitelji su donosile očajničke odluke. Neki plemići odjenuli su se u odjeću slugu i pokušali se sakriti među običnim ljudima. Drugi su se zabarikadirali u crkvama, nadajući se da će religijsko utočište biti poštovano. Nije bilo. Još drugi pokušali su pobjeći kroz tajne prolaze ili brodom. Iako je otomanska mornarica kontrolirala morske prilaze, kompleks carske palače bio je ogroman, grad unutar grada s više zgrada, vrtova, crkava i tajnih odaja nakupljenih tijekom stoljeća bizantske vladavine. Kad su otomanski vojnici stigli u palaču, ona je već djelomično gorjela. Je li Bizantinci podmetnuli požare da unište vrijedne zapise i blago umjesto da ih prepuste Osmanlijama, ili su požari započeli slučajno u kaosu, ostaje nejasno. Ali jedno je sigurno. Otomanski vojnici koji su djelovali pod izravnim naredbama Mehmedovih najpovjerljivijih zapovjednika počeli su sustavnu pretragu palačkog kompleksa.
Tražili su specifične ljude i imali su opise. Konstantin branitelj mrtav, iako to još nisu znali, i proveli bi sate tražeći njegovo tijelo. Patrijarh Konstantinopola zarobljen živ u Hagiji Sofiji. Visoko rangirani plemići čija imena su bila na listama lovljeni sobu po sobu i žene carske obitelji, posebno mlade, neudate žene koje su mogle biti korištene da legitimiraju brakove ili prodane za ogromne otkupnine. Ovdje povijesni izvori postaju fragmentarni i kontradiktorni, namjerno tako kao što ćemo vidjeti. Ali slaganjem otomanskih, bizanskih, venecijanskih i genovskih izvora, svi od kojih imali su različite političke motivacije za kako su ispričali ovu priču, možemo rekonstruirati što se dogodilo. Teodora je pronađena u palačkom kompleksu, skrivena u onome što neki izvori opisuju kao odaju žena, a drugi nazivaju svetište posvećeno djevici. Razlika je važna. Ako je pronađena u ženskoj odaji, bila je samo plemićka žena u skrovištu. Ako je pronađena u svetištu, možda je tražila religijski azil ili je već bila uzela preliminarnu zavjete kao redovnica. Ambiguoznost je vjerojatno namjerna, dopuštajući kasnijim povjesničarima da naglase koju god verziju bolje odgovarala njihovom narativu o onome što se dogodilo dalje. Pronašli su je janičari, članovi sultanske elite pješačke korpusa, kršćanski dječaci koji su bili uzeti od svojih obitelji kao djeca, preobraćeni na islam i odgojeni kao fanatično lojalni vojnici. Janičari su imali kompliciran odnos sa svojim kršćanskim podrijetlom i njihovo ponašanje prema kršćanskim zarobljenicima moglo je varirati od neočekivane milosti. Ponekad su štedjeli ljude iz svojih etničkih grupa do ekstremne okrutnosti, možda nadoknađujući svoje kršćansko podrijetlo time što su bili revniji muslimani nego što je bilo potrebno. Janičari koji su pronašli Teodoru prepoznali su odmah da je visokog roda. Njezina odjeća, njezino držanje, kvaliteta njezine okolice učinili su to očitim i prema više izvora bila je izuzetno lijepa. U bizanskoj kulturi plemićka ljepota bila je pažljivo njegovana. Dijeta, odjeća, kozmetika i uređivanje stvarali su prepoznatljiv izgled koji je bio odmah prepoznatljiv. Teodora bi imala blijedu kožu, cijenjenu u bizanskoj kulturi, elaboriranu frizuru i odjeću koja bi je čak i u krizi označila kao carsku plemićku. Janičari su imali odluku za donijeti. Mogli su je zatražiti kao svoju zarobljenicu, što bi značilo da su je mogli otkupiti ili prodati ili zadržati kao robinju. Ili su mogli prijaviti njezino zarobljavanje svojim zapovjednicima i predati je, što bi značilo nagradu, ali bi značilo odustajanje od mnogo veće potencijalne vrijednosti takve visokostatusne zarobljenice. Odabrali su prijaviti je. Ova odluka, koja bi mogla izgledati kao jednostavna vojna disciplina, bila je zapravo dovoljno neobična da više izvora komentira na nju. Sugerira da su janičari prepoznali Teodoru kao nekoga tako važnog da bi je zatražiti za sebe bilo opasno, da je bila jasno povezana s carskom obitelji i stoga padala pod sultanske eksplicitne naredbe o visoko vrijednim zarobljenicima. Bila je eskortirana pod stražom kroz goruće kaotične ulice Konstantinopola, kroz scene pokolja i pljačke do šatora koji je Mehmed postavio izvan gradskih zidova. Još nije ušao u Konstantinopol pravilno, čekajući da se početno nasilje smiruje prije nego što napravi svoj ceremonijalni ulazak. Zamislite ovo putovanje iz Teodorine perspektive. Tinejdžerska djevojka, možda predodređena za crkvu, sigurno odgojena u zaštićenom luksuzu bizanskog plemstva, iznenada bačena u noćnu moru opljačkanog grada. Vidjela bi leševe na ulicama. Čula bi krike žena koje su silovane u zgradama koje su prolazili. Osjetila bi dim i krv. I znala bi, jer je svaka bizanska plemićka znala što se obično događalo mladim ženama zarobljenim u opsadama. Kad je dovedena pred sultana Mehmeda II, oba njihova života promijenila su se zauvijek. Ali ne na način koji biste očekivali. Ne na način koji sugeriraju romantizirane verzije ove priče. Ono što se dogodilo dalje bilo je daleko složenije, daleko uznemirujuće i daleko otkrivajuće o moći, želji i nemogućim izborima s kojima su se suočavali poraženi ljudi.
Sultan Mehmed II bio je 21-godišnjak kad je Konstantinopol pao, iste dobi koliko je Aleksandar Veliki bio kad je započeo svoje osvajanje Perzije. Ova usporedba nije bila slučajna. Mehmed se namjerno modelirao po Aleksandru, proučavajući drevne osvajačke pohode i čak posjećujući njegov grob u Aleksandriji. Ali Mehmed je imao nešto što Aleksandar nikad nije postigao. Osvajanje Konstantinopola, grada koji je odbacio arapske opsade, križarske napade i bezbroj drugih napada više od 1000 godina. Po svim zapisima, Mehmed je bio briljantan, tečan u otomanskom, turskom, arapskom, perzijskom, grčkom i latinskom. Duboko obrazovan u islamskoj teologiji, rimskoj povijesti i renesansnom humanizmu, osobno zapovjedajući vojnim pohodima, dok je u isto vrijeme naručivao talijanske umjetnike i bizanske učenjake da uljepšaju njegov dvor. Bio je također po standardima svog vremena izuzetno tolerantan. Nakon početna 3 dana pljačke koje je islamski vojni zakon dopuštao, zaustavio bi uništavanje Konstantinopola, zaštitio preživjele Grke, dopustio kršćanima da prakticiraju svoju religiju i čak imenovao novog patrijarha Konstantinopola s značajnom autonomijom. Ova slika prosvijećenog osvajača dominirala je povijesnim zapisima o Mehmedu stoljećima, ali postojala je druga strana Mehmeda, ona koju su pažljivo sakrili u službenim otomanskim povijestima, ali koja izlazi na vidjelo u fragmentarnijim izvorima. Imao je intenzivne obsesivne strasti koje su ponekad nadvladale njegov politički sud. I kad je princeza Teodora dovedena pred njega, dogodilo se nešto što bi postalo jedna od najkontroverznijih epizoda cijele njegove vladavine. Točan razgovor između Mehmeda i Teodore nije poznat. Ne postoji transkript i oba otomanska i bizantska izvora pružaju samo fragmentarne kontradiktorne zapise. Ali znamo nekoliko stvari koje su se dogodile tijekom ovog početnog susreta. Prvo, Mehmed je naredio svima ostalima da napuste njegov šator osim svog najpovjerljivijeg prevoditelja i tjelesnih čuvara. Ovo je bilo neobično. Obično bi visokovrijedni zarobljenici bili ispitivani u prisutnosti više savjetnika i službenika i da svjedoče njihove izjave i da zaštite sultana od optužbi za neprilično ponašanje. Činjenica da je Mehmed ispraznio šator sugerira da je želio privatnost iz razloga koje bi njegovi savjetnici smatrali problematičnim. Drugo, susret je trajao neobično dugo. Izvori variraju od nekoliko sati do većeg dijela dana i u noć. Za kontekst, Mehmed je bio usred konsolidacije svog osvajanja vjerojatno najvažnijeg grada u mediteranskom svijetu. Imao je vojne odluke za donijeti, političke aranžmane za finalizirati, grad pun vojnika i zarobljenika za kontrolirati. Činjenica da je proveo sate s jednim zarobljenikom sugerira da se događalo nešto neobično. Treće, kad je Teodora napokon izašla iz šatora, bila je eskortirana ne u robovske ograde, gdje su drugi zarobljenici bili držani, i ne u čuvana područja gdje su visoko rangirani zarobljenici za otkup bili držani, nego u posebno čuvani šator s namještajem koji izvori opisuju kao prikladan za ženu kvalitete. Bila je tretirana, drugim riječima, kao nešto između taoca i gosta, status koji nije imao smisla s obzirom na njezin položaj poraženog neprijatelja. Što se dogodilo u tom šatoru? Ovdje moramo pažljivo prosijati kroz izvore koji svi imaju političke agende. Službene otomanske povijesti pisane da glorificiraju Mehmeda sugeriraju da je bio impresioniran Teodorinom ljepotom i dostojanstvom, da ju je ispitivao o carskoj obitelji i da je odlučio tretirati je s čašću pripadajućom bizantskom plemstvu kao dio svoje politike pomirenja prema svojim novim kršćanskim podanicima. Priča u tim zapisima tu završava. Teodora nestaje iz narativa, vjerojatno vraćena svojoj obitelji ili dopuštena da se povuče u samostan ili nešto slično uredno. Bizantski izbjeglički izvori zapisi pisani od grčkih učenjaka i plemića koji su pobjegli iz Konstantinopola i naselili se u Italiji ili drugim dijelovima zapadne Europe pričaju vrlo različitu priču. U tim zapisima Mehmed je postao seksualno opsjednut Teodorom od trenutka kad ju je vidio.
Ponudio joj je nevjerojatne poticaje. Mogla je postati njegova žena s častima jednakim njegovim muslimanskim ženama. Mogla je zadržati svoju kršćansku vjeru. Njezina obitelj bi bila zaštićena i uzdignuta na visoke položaje u otomanskoj državi. Imala bi bogatstvo i moć izvan svega što je opadajuće Bizantsko carstvo moglo ponuditi. Sve što je trebala učiniti je pristati se udati za njega. Prema tim izvorima, Teodora je odbila. Bila je kršćanska princeza, možda već obećana crkvi. Sigurno odgojena u kulturi gdje je brak s muslimanom smatran otpadništvom. Radije bi umrla nego se udala za čovjeka koji je uništio njezin grad i ubio njezina cara. Ali Mehmed je nije ubio. I tu priča postaje mnogo mračnija. Treći set izvora, venecijanski i genovski trgovački zapisi, koji su imali korist od toga što su pisani od neutralnih promatrača s trgovačkim interesima u oba kršćanska i otomanska teritorija, sugeriraju nešto što ni otomanska glorifikacija, ni bizantski narativi viktimizacije ne hvataju. Ono što se dogodilo između Mehmeda i Teodore bilo je ni jednostavna romansa, ni jednostavno silovanje. Bilo je nešto psihološki složenije i uznemirujuće. Prema tim zapisima, Mehmed je postao opsjednut pretvaranjem Teodore, ne samo u islam, nego u voljno prihvaćanje njezine situacije. Vidio ju je kao ultimativni simbol svog osvajanja. Ako bi princeza Konstantinopola odabrala njega, to bi legitimira njegovu vladavinu više nego bilo koja vojna pobjeda. Želio je njezin pristanak, njezinu voljnu pokornost, jer prisilna poslušnost ne bi postigla njegove psihološke i političke ciljeve. Stoga ju je držao u limbu. Nije bila oslobođena, ali nije bila zatvorena u tradicionalnom smislu. Nije bila silovana, barem ne u početku, ali nije bila sigurna. Bila je držana u udobnim apartmanima, dana joj je sluge, pruženo joj je sve osim slobode. I Mehmed ju je posjećivao često, ponekad dnevno, prema nekim izvorima, što se događalo tijekom tih posjeta. Izvori koriste kodirani jezik. Pritiskao je svoj zahtjev, molio je svoj slučaj. Pokušavao ju je uvjeriti obećanjima i prijetnjama naizmjenično. Čitajući između redova, čini se da se Mehmed upustio u održanu kampanju psihološkog pritiska naizmjenično između obećanja što bi joj dao ako pristane udati se za njega i implicitnih prijetnji o tome što bi se dogodilo ako nastavi odbiti. Ovo je trajalo tjednima. Dok je Mehmed organizirao administraciju svog novog glavnog grada, imenujući otomanske službenike, preseljavajući turske obitelji u Konstantinopol, transformirajući Hagiju Sofiju u džamiju. Dok je radio sve te svjetske povijesne zadatke, bio je također upleten u ovu privatnu obsesiju s tinejdžerskom bizantskom princezom koja je odbila popustiti pred njim. Njegovi savjetnici bili su uznemireni. Ovo jasno izlazi iz više izvora. Veliki vezir Halil Paša, jedan od Mehmedovih najvažnijih savjetnika, navodno je upozorio sultana da njegova obsesija kršćanskom zarobljenicom uzrokuje skandal i potkopava njegov autoritet. Drugi savjetnici isticali su da Mehmed ima pristup najljepšim ženama na svijetu kroz svoj harem. Zašto riskirati političke komplikacije zbog ove jedne djevojke? Ali Mehmedova obsesija intenzivirala se umjesto da se smanjila. I ovo je točka gdje izvori postaju najkontradiktorniji i najproblematičniji, jer ono što se dogodilo dalje bilo je tako kontroverzno da su otomanske vlasti provele stoljeća potiskujući detalje bizantske izbjeglice, bile su previše traumatizirane da govore jasno o tome i zapadni promatrači ispunili su praznine svojom vlastitom anti-otomanskom propagandom. Ono što možemo reći sa sigurnošću je da u nekom trenutku, vjerojatno 2 do 3 mjeseca nakon pada Konstantinopola, Teodorin status dramatično se promijenio. Nestala je iz svojih udobnih apartmana. Neki izvori kažu da je premještena u harem u Topkapi palači. Drugi kažu da je premještena na tajnu lokaciju izvan Konstantinopola. Još drugi nagovještavaju mračno da je dana jednom od Mehmedovih službenika ili saveznika. A onda, prema više neovisnih izvora, dogodilo se nešto što je uzrokovalo krizu na Mehmedovom dvoru. Detalji su ludo nejasni. Izvori se referiraju na incident, tragediju, nesretan događaj.
Ali posljedice bile su jasne. Mehmedovo ponašanje dramatično se promijenilo. Prestao je govoriti o Teodori. Njegovi savjetnici prestali su brinuti o njegovoj obsesiji s njom i Teodora sama nestala je iz povijesnog zapisa u potpunosti. Više od 500 godina ovo je gdje je priča završavala u većini povijesnih zapisa. Teodora je zarobljena. Mehmed je bio zainteresiran za nju neko vrijeme. Onda se nešto dogodilo i nestala je. Kraj. Ali u 20. stoljeću povjesničari počeli su nalaziti fragmente onoga što se doista dogodilo. Raspršene komade dokaza koje su otomanski cenzori propustili, koje su bizantski izbjeglice sakrili u kodiranim odlomcima, koje su venecijanski špijuni prijavili u šifriranim pismima. Kad sastavite te fragmente, pojavljuje se slika koja je daleko uznemirujuća od bilo koje romantizirane Mehmed se zaljubio verzije ili simplistične ona je silovana i ubijena verzije. Istina je mračnija jer je više ljudska, više psihološki složena i više otkrivajuća o nemogućim položajima u kojima su se nalazile poražene žene u srednjovjekovnom ratovanju. Godine 1923. gotovo 470 godina nakon pada Konstantinopola, turski povjesničar Halil Inalcik otkrio je oštećeni rukopis u otomanskim arhivima u Istanbulu. Bio je to privatni dnevnik koji je vodio dvorski liječnik tijekom vladavine Mehmedamo, ne službena kronika namijenjena javnoj potrošnji, nego osobne bilješke o sultanskom zdravlju i medicinskim stanjima, koje je liječio među stanovnicima palače. Jedan dio ovog dnevnika, jako oštećen vodom i s nekoliko stranica koje nedostaju, opisivao je liječenje mlade žene krajem 1900 ili početkom 1454. Žena je identificirana samo kao bizantska zarobljenica, ali kontekst čini jasnim da je ovo bila Teodora. Liječnik je opisuje kao da pati od melanholije i odbijanja hrane i bilježi da je imala modrice konzistentne s ograničavanjem i druge fizičke simptome koje moderni medicinski povjesničari interpretiraju kao znakove teške psihološke traume. Najhladnije, liječnik bilježi da ju je liječio od ozljeda od prisilne pažnje i da je bila trudna. Ovaj fragment u kombinaciji s drugim komadima dokaza koji su izašli tijekom 20. stoljeća, dopušta nam da rekonstruiramo što se vjerojatno dogodilo princezi Teodori. Iako bismo trebali biti jasni da apsolutna sigurnost nije moguća s obzirom na fragmentarnu prirodu izvora i stoljeća namjernog potiskivanja. Nakon tjedana ili mjeseci odupiranja Mehmedovom pritisku da se voljno uda za njega, Teodorina situacija postala je neodrživa. Mehmedova strpljenja ponestalo ili su ga njegovi savjetnici pritiskali da riješi situaciju. Ili je možda njegova psihološka obsesija transformirana u nešto mračnije. U nekom trenutku pristanak prestao je biti nešto što je tražio i postao nešto što je jednostavno uzeo. Teodora je silovana. Je li ovo bio jedan napad ili ponavljani napadi tijekom vremena, izvori ne čine jasnim, ali ono što je uslijedilo dokumentirano je u više izvora. Postala je trudna. Ovo je stvorilo ogroman politički problem. Da je Teodora pristala udati se za Mehmeda i preobratila se na islam, trudnoća bi bila proslavljena. Proizvela bi nasljednika s obje otomanskom i bizantskom kraljevskom krvlju, ultimativni simbol Mehmedovog legitimnog nasljeđivanja Rimskog carstva. Ali trudnoća i silovanja nepreobraćene kršćanske princeze, to je bio skandal koji je prijetio uništiti sve što je Mehmed pokušavao postići politički. Njegov cilj u osvajanju Konstantinopola nije bio samo vojni. Bio je da bude prihvaćen kao pravi nasljednik rimskog carskog nasljeđa. Već je počeo stilizirati sebe Caesari Rum, Cezar Rima, u službenim dokumentima. Bio je očuvavao kršćanske crkve, štitio grčkog patrijarha, dopuštao kršćanima da prakticiraju svoju religiju. Cijela njegova politička strategija ovisila je o tome da bude viđen kao legitimni, čak milosrdni vladar. Skandal, uključujući silovanje i prisilnu trudnoću bizantske princeze, uništio bi taj narativ potpuno. Stoga, prema fragmentima koje možemo sastaviti, donesena je odluka. Teodora bi bila uklonjena iz Konstantinopola u potpunosti. Bila bi skrivena negdje gdje bi trudnoća mogla biti sakrivena i dijete riješeno tiho. A onda, nakon što je sve riješeno,
jednostavno bi nestala iz povijesti. Više izvora nagovještavaju gdje je poslana. Izvještaj venecijanskog trgovca iz 1454 spominje da je čuo o grčkoj ženi visokog roda koja je držana na udaljenom imanju u Anatoliji. Kronika bizanskog izbjeglice spominje glasine o princezi koja je uzela veo na udaljenoj lokaciji, možda kod za zatvor. Otomanski administrativni dokument referira plaćanja domaćinstvu u bursi za održavanje posebnog gosta s iznosima koji sugeriraju nekoga visokog statusa. Što se dogodilo s trudnoćom? Ovo je gdje izvori postaju najmračniji i najnesigurniji. Dnevnik dvorskog liječnika prekida se prije nego što pruži bilo kakav zaključak, ali drugi fragmentarni dokazi sugeriraju nekoliko mogućnosti, sve one mračne. Jedan zapis od grčkog redovnika koji je pisao desetljećima kasnije tvrdi da je Teodora umrla na porodu i da je dojenče umrlo s njom. Zaključak koji bi bio prikladan za sve koji su pokušavali potisnuti skandal. Drugi izvor, pismo od venecijanskog obavještajnog agenta, sugerira da je trudnoća prekinuta ili kroz grube metode abortusa dostupne u 15. stoljeću ili kroz inducirani pobačaj. Pismo bilježi kriptično da je bizanski problem riješen medicinskim sredstvima. Treća mogućnost nagoviještena u otomanskim izvorima je da je Teodora rodila, ali da je dijete odmah uklonjeno od nje ili ubijeno ili dano udaljenoj obitelji da ga odgaja u nepoznanosti. U ovoj verziji Teodora je preživjela porod, ali je bila držana zatvorena nakon toga da osigura njezinu šutnju. I postoji četvrta mogućnost koju su neki povjesničari predložili na osnovu fragmentarnih dokaza da je Teodora uspjela pobjeći. Postoje nepotvrđeni izvještaji o ženi koja odgovara njezinom opisu, koja se pojavila u Italiji krajem 1450-ih, zaštićena od grčkih izbjegličkih zajednica, ali ti izvještaji su tako nejasni i neprovjerljivi da ih većina povjesničara odbacuje kao želju. Ono što sigurno znamo je da do 1455. Teodora potpuno nestala iz svih zapisa. Nikad više nije spomenuta u bilo kojem preživjelom dokumentu, otomanskom, bizanskom ili zapadnom, kao da nikad nije postojala. I ovo brisanje bilo je namjerno. Službene otomanske povijesti ne spominju je uopće. Bizanske izbjegličke kronike, koje su je inicijalno spominjale, zarobljavanje postupno prestale uključivati je u kasnijim verzijama. Kopisti su sustavno uklanjali reference na nju, sugerirajući organiziranu cenzuru. Zapadnoeuropski izvori koji su spominjali skandal u 1450-ima kasnije su revidirani ili ispravljeni u kasnijim izdanjima. Zašto takvo temeljito potiskivanje? Jer Teodorina priča podrivala je svačiji preferirani narativ. Za Osmanlije kontradirala je slici Mehmeda kao prosvijećenog, samokontroliranog vladara i podizala neugodna pitanja o tome kako je tretirao poražene kršćane. Za Bizantince bila je ponižavajući podsjetnik na njihov poraz i nemoć. Mnogo lakše pamtiti pad Konstantinopola kao plemeniti posljednji otpor nego pamtiti što se dogodilo ženama nakon. Za zapadne Europljane, koji bi proveli sljedećih nekoliko stoljeća boreći se protiv Otomanskog carstva, Teodorina priča bila je previše složena. Prikazivala je Mehmeda ni kao jednostavnog zlikovca, ni kao romantičnu figuru, nego kao kompliciranog, manjkavog čovjeka, čije obsesije su ponekad nadvladavale njegov politički sud. Mnogo lakše prikazati ga kao čisto zlo ili povremeno plemenitog, umjesto da se bave s kaotičnom stvarnošću. Stoga je Teodora izbrisana. Više od 500 godina postojala je samo u fragmentima i fusnotama. Njezina priča svedena na nejasne reference koje povjesničari nisu pratili jer nisu odgovarale ničijoj agendi. Ali njezino brisanje kaže nam nešto ključno o tome kako se piše povijest. Piše se od ljudi s političkim motivacijama. Pobjednici pišu povijest, da, ali tako i propagandisti, tvorci slika, ljudi koji imaju koristi od toga da se određene priče pričaju, a druge zaborave. Teodorina sudbina. Je li umrla na porodu, bila ubijena da se ušuti, uspjela pobjeći ili proživjela dane zatvorena u nepoznanosti, možda nikad nećemo znati sa sigurnošću. Dokazi su previše temeljito potisnuti, previše sustavno izbrisani,
ali možemo odati počast njezinom sjećanju priznavanjem onoga što znamo. Bila je mlada žena, vjerojatno tinejdžerica, koja je postala pijun u mnogo većoj političkoj igri. Bila je stavljena u nemoguću situaciju gdje je svaki izbor bio gubitnički izbor. Odupirala se koliko je mogla. I kad je napokon izgubila taj otpor kroz silu ili prisilu, ili jednostavnu neravnotežu moći između poražene princeze i pobjedničkog sultana, njezina patnja bila je prikrivena od svih koji su imali moć ispričati njezinu priču. Nećemo je više zaboraviti. Pad Konstantinopola bio je svjetski promjenjiv, ali nije bio slavan za svakoga. Za princezu Teodoru i tisuće drugih žena, čija imena nikad nećemo znati, bio je početak noćne more koju je povijest odabrala ne dokumentirati. Zaslužuju bolje. Zaslužuju da budu zapamćene. Zaslužuju da njihove priče budu ispričane čak i kada, posebno kada te priče nas čine neugodnima. Lajkajte, pretplatite se, komentirajte Teodora, podijelite ovo svugdje. Jer najveća pobjeda nije natjerati nekoga da zaboravi. To je osigurati da se pamti zauvijek.